Dobar dan, lepi dan svima, braćo i sestre. Lepi dan, dobar dan. Nema nikoga. Nema nikoga. Ću pričekati da se barem jedan javi. Evo, i odmah jedan. Dobrodošli, braćo i sestre. Nadam se da imate lepi dan. Evo, započet ću ovako. Ovih dana je geoinženjering pokazao što je imao da pokazati. I ako pogledate satelitsku animaciju, ne samo jedno, onda možete vidjeti koja je to borba, koji je rat. Pa vas molim, nemojte mi zamerati ako vam ne dižem telefona, nemojte mi zamerati ako vam ne odgovorim na vaše poruke i nemojte mi zamerati ako nemam objava na Facebooku, jer jednostavno je sad sav moj fokus usmeren na spašavanje prirode od ovoga što geoinženjering radi po svom defaultu, po svom planu. I baš gledam ova fronta sa severa, evo opet su popušili ovako, makar je tu i tamo bilo previše kiše, negde je bilo snega, pogotovo Niš i okolina. I evo ovo su im, ja mogu reći, posljednji uzdisaj i sad ću vam dati jednu radosnu vest svima, jeli. Ja sam započeo sa delovanjem na Matriks, na Matricu i nadam se da uz pomoć, uz vašu pomoć, znači uz pomoć vaših molitvi, da ćemo Matriks rasturit. Ovaj trenutak je etar kompletne kugle zemaljske pod tačno određenom muzikom, jeli? I ta muzika jednostavno deluje destruktivno na Matriks. Ja sad ne mogu vama garantirati i tu se veseliti, jeli, kao uspio sam, ali s obzirom na događaje u atmosferi izgleda da sam uspio. Vidjet ćemo, ne? Druga stvar... o kojoj sam želio da čujete od mene, pored svega ja vas sve moram, kak bi rekao, moram vas pohvaliti, jer stvarno ste ovaj puta sa molitvama pomogli, pomažite i dalje, jer svi znate svake godine najosjetljivije biljke stradaju i ovaj puta kad je sve procvalo, pratio sam na Balkanu, nigde nije bio minus, tako da je i sneg padao i ledeni udari vetra, podupirani delovanjem skalarnih valova, evo nisu im pomogli, tako da koliko ja sad znam, nigde se nije ništa smrzlo. Svake godine na udaru su pogotovo orasi. Evo ovde u Slovenistanu nema oraha, već 5 godina ih nije bilo. I vidjet ćemo šta će biti. Radim isto na rastvaranju bojnih otrova i bioloških oružja i to radim eksperimentalno, tako da vam ne mogu garantovati ništa, vreme će pokazati. Evo ovako, to sam htio reći, pa bi sad otvorio temu 23. Evo, malo ćemo se poigrati brojevima. Šta je 23? 23 je 5. 2 plus 3 su 5. To, ako pogledamo kroz astrologijo, onda možemo vidjeti, jeli, da su to dve za nas negativne planete, jeli, negativne u tom smislu da su zloupotrebljavane, jer svaka planeta je u ravnoteži, je plus minus, negativna i pozitivna, jeli, i ovi što vladaju zemlji jednostavno iskorištavaju energije negativni polaritet, jeli, tako Saturna kao Neptuna. I zloupotreba tih energija donosi, kak bi rekao, jeli, ratno stanje, odnosno jednostavno pojačava, evo ovako ću reći, potencira energije Marsa, a Mars se zna, to je planeta, jeli, agresija, rata i tako dalje, Ares itd. Ne? Ajde, malo čitajte mitologiju, malo čitajte astrologiju, tako da znate kakve karakteristike ima koja planeta, jer planete su isto živa bića kao i naša zemlja, jeli, i imaju određene karaktere i tako dalje, ne? Zna se da je Venera planeta ljubavi, recimo, ne? A zna se da su suprostavljeni Mars toliko na kratko da vas educiram, Mars i Jupiter, jeli, jer Jupiter je planeta miline, ne? Duhovnosti, razcvata, Jupiter je planeta blagostanja, a Mars je baš kontra. Zato imamo levo rame, desno rame. Levo rame je Jupiter, Mars je desno rame, a u sredini gdje imamo grleno čakro, jeli, tu je ravnoteža između ovih, jeli, ajde da ih nazovimo krajnosti jedne i druge planete, ne? Tako da se unutar našeg tela jedne i druge energije uravnotežavaju. Ako mi to radimo svjesno, onda smo na konju, ne? I to je to. Ajde da se vratim. 23 je broj Adolfa Hitlera, 23 je broj svakog rata. I baš na 23 trebali bi izaći ljudi 23, jeli? Mislim 23, to je 23. 23. trebali bi izaći ljudi na ulice, ne znam po broju u kolikim zemljama. Ako su pametni, onda će ići u prirodu, u šetnju, a ne na nekakve skupove i ne znam šta, jer zamislite preko ljudi akumulirano svu tu energiju, recimo, ne? I možete samo zamisliti šta se sprema. Ja ovdje odgovorno tvrdim da je to satanistički plan da se 23. izađe. Evo. I ako ste pametni, mislim, vi radite što hoćete, svako je za sebe sam odgovoran, ja više nego upozorit vas nemam pravo, jeli? Nemam pravo da vas uveravam u bilo što, ja sam iznio istinu, ne? I ako ste pametni, bolje da živite 23. da imate, kak bi rekao, jeli, lockdown po vlastitoj odluci, ne? Znači da idete sami u svoj lockdown i posvetite se sebi, familiji i tako dalje, jer ko vam može garantovati bilo što 23. Ko vam može garantovati bilo što? Ne? Možete sebi garantovati bilo što. Možete sebi reći, ajde 23. idem sa decom u šetnju van u grad. Vi napravite kako hoćete, ja to nikako ne bi radio, jeli? Evo da se vratim na 23. Zašto je Hitler izgubio Drugi svjetski rat? Baš zbog toga jer se brojevi 23 je negativni polaritet Marsa, a 32, kad zbrojite, je opet kak bi rekel, 5, kad zbrojite, 3 plus 2 je 5. Evo, pa ću vam postaviti pitanje, zašto ne postoji 30. februar? Sami pronađite odgovor. Pa ćete doći do toga kakva je manipulacija kalendar. Zašto? Ako vi spojite, udružite 23 i 32, onda se sva agresija neutrališe međusobno. Dobijete nulu. Zato nema 30.2, nego ima februar 28 ili 29 dana. Onda možete shvatiti da je sve iz jednog centra na celoj kugli zemaljskoj vođeno već hiljadama godina, stotinama godina. I to je i dokaz postojanja matrice, matriksa. Jer naši preci imali su lunin kalendar, tačno se iziđe. Na 28 dana je bio kalendar. Nije bilo nikakvih manipulacija, špekulacija i laži. Ovaj kalendar je laž. I svi koji verujete, koji ste vernici u sat i u kalendar, jedan dan ćete prestati biti. Jer to je nametnuto, to je umjetno. Gregorijanski kalendar je umjetan, nametnut. Kao, to je sunčev kalendar, evo ovako, nema veze sa suncem i njegovim ciklusima. Jer da ima veze sa suncem i njegovim ciklusima, godina bi se tačno izašla, pa se nikad ne izađe. Evo, toliko sam ja imao na kratko, još ću to potvrditi. Hitler je izgubio Drugi svjetski rat zbog toga jer se pojavio Josip Broz Tito. Kako god neki gledali crno na njega, kako god gledali na njega, to je nebitno, ali njegova pojava preokrenula je tog događaja u istoriji, jer Josip Broz Tito je bio broj 32. A Hitler je bio 23. Kako se to odrazilo u istoriji? Hitler je već imao sve pripremljeno da napadne Rusijo, jel tako? I pojavio se Tito. I umjesto da napadne Rusijo, on je napao Tita. Odnosno Balkan, jel tako? I onda je išao u Rusiju, ali ga je tamo već uhvatila zima. I što je bilo najgore? To što nećete naći u nijednoj literaturi. Hitler je imao, ukrao je Viktoru Šaubergeru njegov patent, odnosno njegov, kak bi rekao, izum, njegovo otkriće. Viktor Šauberger je imao tehnologijo spajanja molekule nafte i molekule vode v homogenu tekućinu. I kad su ruski tenkovi usred zime i naoružanja v Rusiji došla, a Viktor Šauberger je bio toliko inteligentan, da nije odal tu tajno, da kot ekstremno nizkih temperatura počno se molekuli vode i molekuli nafte razdvajati. I to se i dogodilo na ruskom frontu. I mašine so stale, jer je voda v tankovima smrznula. A isto v avionima se isto događalo. Možda negde na internetu postoje informacije o tome, ali ja jih nisam našao, a sad vi to znate. I to je Viktor Šauberger postigao sa Vortex implozijom. Sva naša tehnologija radi na eksploziji, na uništavanju, kompletna civilizacija, sve to postoje u civilizaciji. Ti moraš nešto uništiti, razgraditi, rastopiti, da ne govorim dalje, da bi dobio ono što ti hoćeš. To je totalna destrukcija i samoubistvo. Kao i ova tehnologija što ju mi upotrebljavamo. Vi shvatite da od kako so Maskovi sateliti v atmosferi, v zemljinoj orbiti, svaki telefon je njihovo oružje, svaki kompjutor je njihovo oružje, sva tehnologija, ko jo imamo, njihovo je oružje. Pa upotrebljavajte to što manje, ako ste pametni. Evo, toliko sam ja htio, ja vas neću zamarati, evo kod mene se nebo otvorilo, sija sunce, bit će svugde tako, neka oni teraju sa severa dole, baš je 4 sati će biti kroz 4 minuta, tako da sunce još uvijek može obaviti funkcijo. I sad na kraju ću vam još pokazati satelitska animacija, jeli, toliko da vidite, oni koji ste lijeni sami otvarati kompjuter i gledati, evo ovako. Evo, vidite. Ovako to izgleda, znači ovo što teraju tu dole, pa onda ovamo prema Balkanu, prema Beogradu, tu je Beograd recimo, ne? Evo tu se razredi već ovdje, vidite, ne? A ovo što guraju na široko dole sa severa, jeli? Evo samo mogu ovakve pogačice, oblačiće raditi, ne dam im. Najviše se moje delovanje vidi ako pogledamo ovo satelitsku animaciju, evo ovako. Evo, pogledajte, ovo što vidite plavo, zeleno i žuto, to su gadni udari, jeli? Gadni udari, vidite, zato imate v Srbiji, v Makedoniji jako vetra. Pogledajte, kako nestaje, pogotovo v Bosni, vidite ovo. Tak, vse jim neutraliziram i evo, ne. Nadam se da mi je uspelo napraviti stvar kako valja, pa nek se lepo polagano Matriks razpadne, koga jebe, ne treba nama nikakav Matriks, nama treba priroda za život, čisti vazduh za život, čista voda za život, kvalitetna hrana za život, a sve drugo je nama nepotrebno. Evo tako, volim vas sve. Uživajte i do mog idućeg live-a. Ćao svima!